Lijepi pozdrav! Moje ime je Hrvoje Šelimber, a tema ovog videa je kružnica i krug. Vidjet ćemo koja je razlika između kružnice i kruga, te ćemo upoznati dijelove kružnice i kruga. Kružnica je skup svih točaka ravnine koje su jednako udaljene od jedne točke koja se naziva središte. Dakle, kad crtamo kružnicu, potrebno je krenuti od jedne točke, nju nazivamo središte, i ovo oko te točke, dakle ova crvena linija, to je kružnica. Sad, zašto piše da je kružnica skup svih točaka ravnine? Zato jer zapravo se kružnica, dakle ova crvena linija, sastoji od mnoštva točaka koje mi zapravo ne crtamo kao točke. Ali on se sastoji od puno točaka, međusobno spojenih tako da mi zapravo vidimo liniju. Kružnica se crta šestarom. Dakle, šestar ima krakove, raširimo ih koliko nam treba, zabodemo jedan krak u središte, dakle u točku središta i samo okolo nacrtamo kružnicu. Dakle, kružnica je samo ova crvena linija. Ništa unutra, ništa vani, samo crvena linija. U primjeru prvom treba odrediti na ovom crtežu koje točke pripadaju kružnici. Rekli smo, kružnica je samo ova crvena linija i ništa više. To bi značilo da kružnici pripadaju točke A i E. Za ove točke koje joj pripadaju se još kaže da i kružnica prolazi tim točkama, dakle ona prođe kroz te točke. Evo, za točke B i C možemo zapravo reći da se nalaze izvan kružnice, dakle one su izvana, one ne pripadaju kružnici, a točke S i D, dakle i središte kao takvo, se nalaze unutar kružnice i one opet ne pripadaju kružnici. Dakle, i vlastito središte praktički ne pripada kružnici, jer je kružnica samo ova crvena linija. Polumjer. Polumjer je dužina koja spaja središte kružnice s nekom točkom na kružnici. Zapravo polumjer je jedna od najbitnijih stvari. Kad se zadaje da se nacrta neka kružnica, uvijek se zapravo zadaje duljina tog polumjera. To je ono što mi raširimo u šestaru, dakle koliko zapravo raširimo krakove šestara. Raširimo ih za duljinu polumjera. Sad, polumjer znači spaja neku točku na kružnici, evo odabrali smo točku na kružnici, spojili i dobili smo polumjer. Duljina polumjera naziva se radijus. Dakle, u zadatku kad piše nacrtajte kružnicu čiji je radijus 3 cm, to znači da je duljina polumjera 3 cm i da ćete šestar raširiti tako da uzmete 3 cm od jednog kraka do drugog. Zato se često na polumjerima i vidi ova oznaka R kao radijus. Svi polumjeri ove kružnice su zapravo jednake duljine. Dakle, evo, ako i ovog polumjera drugoga nacrtamo, on će biti jednake duljine. Dakle, svi su isti jer kružnica ima na sebi točke koje su sve jednako udaljene od središta. Dakle, sve jedno je koju ćemo spojiti sa središtem, svi polumjeri će biti jednake duljine. Promjer je pak dužina koja spaja dvije točke kružnice i prolazi njenim središtem. Dakle, moramo imati dvije točke na kružnici i kad ih spojimo, ako ta dužina prođe kroz središte, kao što ovdje je slučaj, dobili smo promjer. Duljina promjera naziva se dijametar i zbog toga i ova mala oznaka D kao dijametar. Znači, ako zadano u zadatku da je dijametar 5 cm, to znači da je duljina ove linije, dakle između točke A i B, zapravo 5 cm. Ako odredimo još jedan promjer, i njegova duljina će biti jednaka ovoj. Dakle, svi promjeri na istoj kružnici su jednake duljine. Sad, koja je veza između promjera i polumjera? U istoj kružnici duljina promjera je dvostruko dulja zapravo od duljine polumjera. Vi kad pogledate ovdje ovaj plavi promjer, recimo, on se zapravo sastoji od dva polumjera, od dužine AS i dužine BS. Dakle, to su zapravo dva polumjera koja su spojena u promjer. Zato je promjer uvijek dvostruko dulji od polumjera, a polumjer znači dvostruko kraći od promjera. Dakle, njihove duljine su dvostruko kraće kod polumjera. Čak i u nazivu imate tu riječ pola od promjera.
Tetiva, to je dužina koja spaja bilo koje dvije točke kružnice. Dakle, odredite si bilo koje dvije točke na kružnici, kad spojite, nacrtali ste tetivu. Što se tiče tetiva u istoj kružnici, one mogu zapravo biti različitih duljina. Evo, ako nacrtamo još jednu, ova je zapravo dulja od one prve. Znači, svaka tetiva u ovoj kružnici može biti drukčije duljine. Promjer kao takav je zapravo isto jedna vrsta tetive. Promjer je zapravo najdulja tetiva u kružnici. Dakle, nema dulje tetive u kružnici od promjera. Promjer je zapravo posebna vrsta tetive koja prolazi središtem. Znači, nisu sve ove tetive promjeri. Samo ova dužina EF, to je i promjer i ujedno i tetiva. Koncentrične kružnice. To su kružnice koje imaju zajedničko središte, a različite duljine polumjera. Dakle, ako želite nacrtati koncentrične kružnice, trebate imati točku, središte, uzmete u šestar polumjer koji želite i nacrtate jednu kružnicu. Sad malo raširite ili suzite šestar i dalje ste u središtu, u ovom istom središtu, samo nacrtate još jednu kružnicu. Evo, ja sam s malo većim polumjerom. Evo, ovo su znači koncentrične kružnice. Imaju isto središte, ali smo različite duljine polumjera im zapravo stavili. Kružni luk. Kružni luk je dio kružnice omeđen s neke njene dvije točke. Dakle, on se nalazi na samoj kružnici, na ovoj crvenoj liniji. E sad, odaberemo dvije točke i zapravo smo dobili ovaj plavi kružni luk. Međutim, i ona desna strana koja je ostala crvena, i to je kružni luk. Dakle, vi kad stavite na kružnicu dvije točke, zapravo ste ju podijelili na dva kružna luka. Obično je jedan kraći malo, a drugi malo dulji. Međutim, ako na kružnici označimo krajnje točke promjera, idemo vidjeti što dobijemo. Evo, ovo je promjer, točke C i D su krajnje točke promjera. Mi smo tada dobili zapravo dvije polukružnice. Dakle, pola kružnice s jedne strane, pola kružnice s druge. Dakle, ovako se crtaju polukružnice kad nacrtate krajnje točke promjera. Polukružnica je također zapravo kružni luk. Znači, ona je isto kružni luk, samo se radi točno o pola kružnice, pa ima i poseban naziv taj kružni luk, a to je polukružnica. Isto su dvije, znači. Idemo sada na krug. Krug je dio ravnine omeđen kružnicom. Dakle, kad crtate krug, obavezno ga morate obojati. Dakle, nije dovoljno samo napraviti ovu crvenu liniju, kad crtate krug, obavezno ga obojite. Krug vam je sve ovo unutra, ali i sama kružnica. E sad, koja je razlika između kružnice i kruga? Kružnica je zapravo rub kruga, dakle ova crvena linija to je kružnica i ona zapravo omeđuje krug. Dakle, sve točke koje pripadaju kružnici zapravo pripadaju i krugu. Kružnica je kao neka vrsta ograde oko kruga. Znači ona i dalje je od kruga, to je njegova ograda. Idemo u primjer drugi. Imamo sličan zadatak kako smo imali već prije u primjeru prvom. Dakle, potrebno je odrediti koje točke pripadaju krugu. Rekli smo, krug je sve ovo unutra obojano i još ova kružnica, dakle još i rub je njegov. Što znači da točke S, D, A i E pripadaju krugu. Dakle, sve točke koje pripadaju kružnici zapravo pripadaju i krugu. U ovom slučaju, našem zadatku, točke B i C mu ne pripadaju. Vidite da su one skroz izvan, one ne pripadaju krugu. Dijelovi kruga. Idemo vidjeti neke dijelove kruga. Znači, ako na krugu nacrtamo jednu tetivu, dakle bilo gdje nacrtamo tetivu, zapravo smo mi krug podijelili na dva kružna odsječka. Dakle, kao da ste odsjekli jednostavno krug. Dobijete dva kružna odsječka. Jedan je uvijek ovako malo manji, jedan veći. Osim u slučaju kad nacrtate promjer, dakle odsječete točno po sredini krug, tada ste dobili dva polukruga. Dakle, to i dalje jesu kružni odsječci, ali u ovom slučaju točno na pola, pa ima i poseban naziv, to je polukrug, pola kruga.
Idemo vidjeti dalje. Ako nacrtamo dva polumjera, dakle iz središta prema kružnici idemo, dobili smo zapravo dva kružna isječka. Jedan je obično manji, jedan veći. Sad, isječak je znači ko kriška torte recimo. Znači jedna kriška torte, to vam je kružni isječak. Idemo nacrtati opet dvije koncentrične kružnice. Evo ih. Ovaj dio između njih, dakle ko ova staza za trčanje između, se naziva kružni vijenac. Evo, toliko u ovom videu o kružnici i krugu. Hvala vam na vašoj pažnji.